Dobro večer svima još jednom. I dobrodošli u naš centar. E sada, vi vjerojatno mislite da ste došli na obično javno predavanje u budistički centar, a zapravo ste došli na proslavu rođendana. Naime, danas je 8. travnja. 8. travnja je dan kada se u zemljama Mahajana budizma slavi Budin rođendan. Dakle, ne samo da ste došli na rođendan, nego ste došli na poseban rođendan, na Budin rođendan ste došli ovdje. Meni to pojednostavljuje jako izbor onoga o čemu ću govoriti večeras. A to je naravno Buda, njegovo učenje i prije svega možda nešto o tome kada se sve slavi Budin rođendan i koji uopće događaj iz Budinog života se smatraju značajnim događajima i kada se oni u budističkom kalendaru slave. Idemo krenuti redom. U zemljama južnog budizma, a to se uglavnom odnosi na Tajland, Šri Lanku, Burmu, Laos, Budin rođendan, ali ne samo rođendan, nego i probuđenje, prosvjetljenje i isto tako parinirvana, kako se to naziva, njegov odlazak u potpunu nirvanu bez ostatka. Dakle, sva ta tri događaja se slave zajedno, obilježavaju se zajedno i obilježavaju se na dan punog mjeseca u mjesecu maju, u zavisnosti baš sad kada pada točno puni mjesec. No, međutim, ono što je dakle karakteristično za zemlje južnog budizma, kako se taj oblik budizma naziva, je to da sva ta tri događaja obilježavaju zajedno, a taj događaj se zove Vesak. Vesak. I na zapadu se također uvriježilo da se ta tri događaja često obilježavaju zajedno, a međutim, umjesto da ih nazivamo Vesak, mi ih nazivamo taj dan Budinim danom. E sad se pitate kako onda 8. travnja također obilježavamo kao dan Budinog rođenja. Pa za razliku od ove južne tradicije budizma, postoji i ona sjeverna, koja se još naziva Mahajana tradicija, a odnosi se na sve ove sjevernije zemlje, ali i istočnije još, Kina, Tibet, Japan, Koreja, Vijetnam, dakle sve te ili većina tih daleko istočnih zemalja zapravo slijedi tu drugu budističku tradiciju, tradiciju Mahajane. I u toj tradiciji se ova tri događaja iz Budinog života obilježavaju zasebno. Tako da, evo, 8. travanj je dan kada se obilježava Budino rođenje. 8.12. se obilježava Budino probuđenje ili prosvjetljenje. A 15.2., dakle 15. veljače se obilježava Budina smrt, odlazak u potpunu ili konačnu nirvanu, kako se to još naziva. Mi ovdje u centru slijedimo kinesku Chan tradiciju. Chan je kineska zen tradicija, i to tako reći, uvijek moram objašnjavati tu razliku između čana i zena, zato što zen je zapravo japanska riječ koja se naravno odnosi na japansku budističku tradiciju, isto imenu. No, međutim, zen je samo prijevod kineske riječi čan. I, dakle, japanski zen izvorno dolazi iz kineskog čana. Radi se o istoj tradiciji, istoj školi, no međutim, postoje određene razlike.
ja ne bih sada ulazio u to koje su to sve razlike, evo samo da kažem da je japanski zen nastao negdje, ili bolje rečeno da je Chan u Japan dospio negdje u 12. stoljeću, a u Kini se počeo razvijati negdje od 6. stoljeća. No, ono što sam zapravo htio reći je da naša škola pripada općenito govoreći toj sjevernoj tradiciji, Mahajana tradiciji, i unutar, dakle, Mahajane sve pojedine škole obilježavaju ova tri događaja odvojeno, pa onda bi to tako i mi trebali raditi ako bi htjeli biti potpuno u suglasju, da tako kažem, sa našom tradicijom. Međutim, obzirom da mi prakticiramo Chan na zapadu, mi smo se nekako ovdje priklonili tom običaju, da tako kažem, da Budino rođenje, prosvjetljenje i konačni odlazak obilježavamo također u mjesecu maju, dakle u 5. mjesecu, na dan punog mjeseca, ili bolje rečeno najbližu nedjelju tom dana. E sada, kao što vidite, ovdje niste danas zatekli nekako veliko slavlje, i to je upravo iz ovog razloga kojeg sam sada naveo. Mi ćemo ovaj dan obilježiti u svibnju. No, obzirom da evo, ovo predavanje baš pada na 8. aprila, ja nisam izdržao da vas ne uputim sve ove detalje koje se vama možda u ovom času niti ne čine naročito zanimljivima i značajnjima. No, za sve one koji slijede Budin put, koji dakle, nastoje živjeti u skladu sa Budinim naukom, u skladu s njegovim učenjem, taj dan je naravno važan. Pa da se vratimo malo u tu daleku, daleku prošlost, više od 2500 godina natrag, pa da se prisjetimo zapravo i vidimo tko je bio u stvari Buddha i zašto se njegovo rođenje danas obilježava u svim budističkim tradicijama i šire. A najbolje možda da krenemo od samog naziva Buddha. Dakle, Buddha nije osobno ime. Buddha je prije, mogli bi reći, titula. Buddha u stvari označava onog ko se probudio. I zanimljivo je da je sanskritska riječ Buddha zapravo gotovo ista sa našom riječju Budan. Dakle, taj korijen u sanskritu je isti kao i u našem jeziku. Nećemo sada govoriti o toj podudarnosti između hrvatskog i sanskrita, ali ima puno tih zajedničkih korijena. No, ono što je važno ovdje jest da znamo da Buddha zapravo označava nekoga tko je budan, nekoga tko se probudio iz čega, probudio iz sna, ali ne iz sna, onog običnog sna, u kakav mi zapadamo kada odemo spavati, nego se probudio iz sna o životu. Probudio se iz sna o životu u stvarnost kakva ona doista jest, a ne onakvom kakva se nama čini. Mi zapravo svi mislimo da smo budni. I svako jutro kada ustanemo, jel, se zapravo probudimo iz svih onih snova koje sanjamo tokom noći, i onda nam se čini da smo zapravo, da smo se probudili u tu našu stvarnost. Budni smo, svjesni smo, živimo svoje živote na ovaj ili na onaj način. No, međutim, što bi to značilo probuditi se iz ovog našeg, pod navodnicima, budnog stanja u stvarnost kako ona doista jest? Ili što nam zapravo to kaže? Ta formulacija uopće, što nam zapravo govori? Ona nam govori da mi ne vidimo stvarnost onakvu kako ona jest. Ona nam govori da mi nju vidimo onakvom kako se ona nama čini. To ne bi naravno bio neki naročiti problem kada to kako mi vidimo stvarnost i to kako se ona nama čini u našim životima ne bi izazivalo
jako veliki broj poteškoća, problema, patnji, jada, nevolje raznoraznih i tako dalje. No, Budha nije bio od uvijek Budha. Budha prije nego što je postao Budha, dakle prije nego što se probudio iz tog sna o životu, je bio kraljević u jednom malom kraljevstvu koje je postojalo negdje na današnjoj granici Nepala i Indije i zvao se Siddhartha Gautama. To je bilo njegovo ime. No, međutim, ja vam neću sada cijelu priču pričati, nego samo onako u kratkim crtama ću nešto reći o njegovom životu. Dakle, već u ranoj mladosti Budha baš nije bio zadovoljan svojim izuzetno udobnim načinom života kojeg je živio kao kraljević u tom malom kraljevstvu i zapravo počeo se pitati o smislu života. Htio je zapravo izaći van iz tog nekakvog zatvorenog kruga u kojem je bio izložen zapravo svim različitim vrstama ugode. Htio je izaći i vidjeti svijet, vidjeti kakav je svijet izvan tog njegovog kruga. I ono što je vidio ga je duboko potreslo. Vidio je bolesne ljude, vidio je stare ljude, vidio je mrtvace. Dakle, vidio je sve nekakve uobičajene, kako bi to rekao, životne istine. Ono s čim se svi mi u životu srećemo ili ćemo se sresti. Međutim, on živeći jednim vrlo zaštićenim životom je zapravo nekako bio izoliran od svega toga i susret sa tim zapravo svakodnevnim životnim pojavama, ako je jesu teške i na neki način prožete jadom i patnjom, ga je duboko potresao. I on naprosto nije mogao nastaviti ignorirati sve to i živjeti takvim načinom života kakvim je živio do tada. Praveći se da će zauvijek ostati mlad, da će zauvijek ostati zdrav, da nikad neće umrijeti, jel? I da će sve biti u najboljem redu. Naprosto nije mogao ignorirati to što je vlastitim očima vidio i to je bila nekakav poticaj koji je i tako jedno razmišljanje koje je zapravo njega nagnalo da potraži odgovore koje to, dakle odgovore na pitanja koja su se u njemu pojavila u tom susretu sa životom. I on je ostavio, dakle napustio je taj svoj zaštićeni položaj, napustio je porodicu, naprosto otišao je u beskućnike, počeo je živjeti kao beskućnik, počeo je prvo lutati prašumama, tražeći u stvari učitelje, tražeći one koji bi mu mogli dati odgovore na pitanja koje je imao i koji bi mu mogli pomoći zapravo da razriješi tu veliku ljudsku dilemu, ako to mogu tako nazvati, to veliko pitanje života i smrti, smisla življenja uopće. Susreo je naravno čitav niz učitelja, između ostalih dvojicu učitelja koja su se smatrala u to vrijeme najvećim učiteljima, duhovnim učiteljima u Indiji, kod obojice studirao i prakticirao neko vrijeme i vrlo brzo je postigao sve ono što su oni podučavali. Međutim, to ga naprosto nije zadovoljilo. To za njega nije bilo dovoljno. To što je on postigao učeći kod obojice od tih učitelja, dakle ta vrlo duboka s jedne strane ili uzvišena, ako hoćete, s druge strane meditacijska stanja, za njega nisu predstavljala ono konačno oslobođenje. Oslobođenje od rađanja i umiranja, oslobođenje od ljudskog jada i patnje. I zato je napustio te učitelje i jedno vrijeme se posvetio
asketskim praksama koje su tada postojale, koje su se također, koje su u to vrijeme također predstavljale određeni duhovni put, dakle put askeze, trapljenja, mučenja tijela, ne bi li se na taj način duh oslobodio, jel? No, međutim, unatoč podvrgavanju svim tim doista nevjerojatno teškim, zahtjevnim i bolnim, strašnim praksama, možda je ovaj najbolji opis, i došavši gotovo do granice smrti, nije uspio na taj način ništa postići. I u jednom trenutku je zapravo shvatio da to nije put, da to nije put ka oslobođenju. I kako nam legenda kaže, sjedio je pored obale rijeke i baš u taj čas je tuda prolazila jedna djevojka koja je nosila darove na nekakav šumski oltar. I vidjevši njega tako potpuno izgladnjelog i gotovo na samrti, ponudila ga je sa hranom koju je inače htjela prinijeti na oltar kao darove. Bilo je to neko mlijeko, riža, ne znam. Uglavnom, Buda je uzeo tu hranu i povratio ponovno snagu. Vratio se gotovo iz mrtvih i zapravo shvativši da s jedne strane potpuno predavanje osjetilnim užicima ga nije odvelo nikuda, a s druge strane potpuno, dakle, trapljenje, mučenje tijela ga isto tako nije odvelo nikuda, a nije se mogao osloniti više ni na jednog učitelja, jer sve ono što je tada bilo, sve ono što se podučavalo u njegovo vrijeme je probao, odlučio je krenuti vlastitim putem. I tako se prisjetio jednog svog vrlo ranog iskustva dok je još dijete bio, dok je sjedio pod jednim drvetom na jedan posve spontan način. Bio je to nekakav festival koji se održavao, festival prve brazde, kako se to zvalo, jel? I gdje se slavila ta prva brazda. I on je tako sjedeći pod tim drvetom u jednoj posve opuštenoj, ugodnoj atmosferi, sasvim prirodno utonuo u jedno vrlo duboko stanje uma. I prisjetivši se tog iskustva, zapravo je shvatio da niti predavanje tim užicima s jedne strane, niti nasilje prema sebi, mučenje sebe, nijedna od te dvije stvari ne vodi oslobođenju. I krenuo je zapravo sljedeći taj nekakav srednji put. Krenuo je prakticirati meditaciju. Sjeo je pod jedno drvo koje je postalo čuveno. To je takozvano bodhi drvo ili drvo probuđenja. I zavjetovao se tom prilikom da neće ustati s tog mjesta dok ne postigne potpuno i savršeno probuđenje. No, da vam sada ne objašnjavam ili da ne ulazim u sve potankosti onoga što se zbivalo u njegovoj meditaciji dok je sjedio, a proveo je 7 ili više dana pod tim drvetom sjedeći. To njegovo sjedenje i taj veliki zavjet koji je dao na početku je urodio plodom. I u jednom trenutku, kako nam legenda opet kaže, kad se rano ujutro zvijezda Danica pojavila na nebu i kada ju je ugledao, doživio je potpuno i trajno ili savršeno probuđenje ili prosvjetljenje. I dakle, probudio se, kao što smo malo čas rekli, iz tog sna o životu i vidio je stvari onakve kakve jesu. Što je dakle bilo oslobađajuće jedno iskustvo. Iskustvo koje je učinilo da sav onaj nekakav jad, patnja, naprosto nestane. Nestane u svjetlu tog jednog novog i drugačijeg viđenja sebe i svijeta. Priča o budenom životu, naravno, tu ne staje, nego to je možda tek njen pravi početak. Nakon tog iskustva, Buda se dvoumio jedno vrijeme da li da uopće podučava to što je otkrio ili da ne podučava.
Međutim, onda je, opet kako legenda kaže, zbog onih koji imaju malo prašine u očima, odlučio podučavati i razmišljao o tome kome da zapravo prvo kaže o tom svom velikom otkriću. Sjetio se svoje dvojice učitelja, kod kojih je prije bio, koje sam već spomenuo. Međutim, obojica su zapravo već bila umrla. I onda, nakon što je to uvidio, shvatio je da je najbolje da krene ka petorici svojih suputnika, koji su ga zapravo u tim njegovim asketskim praksama slijedili. Međutim, koji su ga isto tako napustili kada je vidio da je uzeo hranu i prestao sa takvim načinom trapljenja sebe. Krenuo je k njima i tom prilikom je održao svoj prvi govor, koji se naziva prvim pokretanjem kotača dharme. Dharma je učenje, ili Buddha dharma, budino učenje, budinao. I tom prilikom je zapravo iznio neke temeljne postavke svoga učenja. U stvari, to iskustvo koje je doživio je pokušao pretočiti u riječi. Pokušao ga je riječima na neki način dočarati i objasniti. Makar je ono u konačnici zapravo neobjašnjivo, zato što leži negdje on kraj riječi, on kraj naše mogućnosti da ga uopće riječima izrazimo ili opišemo. Taj prvi govor koji je Buda održao, u njemu je govorio o četiri plemenite istine. I te četiri plemenite istine čine sam temelj Budinog učenja. One su na ovaj ili na onaj način prisutne u svim budističkim školama koje su kasnije nastajale. A o čemu nam govore te četiri plemenite istine? Prva plemenita istina se zapravo bavi tom našom ljudskom situacijom. Ona u stvari opisuje ili analizira kako je to naše uobičajeno ljudsko stanje. I nalazi ga zapravo nezadovoljavajućim. Ta prva istina govori o teškoćama koje mi u životu doživljavamo i poradi kojih se naš život smatra, zapravo ljudski život, jel, smatra teškim, tegobnim, ispunjenim jadom, sukobima i svim ostalim. Nemojte misliti da ovakav opis predstavlja krajnost, zato što on ne isključuje stanja sreće, radosti, zadovoljstva i svega onoga što je također u našem životu prisutno. Dakle, dukha, prva istina je istina o dukhi. Dukha je sanskritska riječ koja zapravo označava tu neprestanu izmjenu sreće i nesreće u našem životu. Dakle, to nije samo nesreća, to nije samo patnja, nego ta kontinuirana izmjena sretnih i nesretnih trenutaka, što zapravo nas ostavlja negdje s nekakvim dubokim osjećajem nesigurnosti u životu, a onda i nezadovoljstva. Jer nesreću ne možemo izbjeći, a sreću ne možemo zadržati, i to je ta nekakva neprestana i vječna borba koju mi u životu vodimo, poradi koje je naš život onda u cjelini gledajući težak. Težak, neizvjestan, nesiguran, pun sukoba i strahova i svega ostaloga. Unatoč svim onim lijepim, mirnim, sretnim trenucima, jel, za koje svi naravno znamo, ali koji naravno na neki način uspostavljaju tu neku ravnotežu što nam omogućuje da živimo dalje. Jer kad bi sve bilo tako mračno i crno i jadno i teško, onda pitanje je da li bi imali snage ustrajati u takvom životu. Dakle, to je prva plemenita istina. Druga plemenita istina se bavi uzrocima tog stanja. Ona nam govori o tome zašto je naš ljudski život tako težak i tegoban i ispunjen, evo, svim ovim što sam sada spomenuo. I druga plemenita istina zapravo otkriva taj uzrok. Ona nam kaže da je u posljedici, dakle, da je u pozadini toga
zapravo naše ljudsko neznanje. Neznanje o životu, o prirodi života, neznanje o nama samima, o tome tko smo mi, jel? Što je život, pa onda posljedično i kako ga živjeti. Jel? Dakle, to je način na koji to neznanje treba razumjeti. To neznanje nije ono neznanje u uobičajenom smislu riječi, kad eto, nismo dovoljno obrazovani ili kada nismo dovoljno informirani ili u tom nekom smislu, nego ono temeljno nekako neznanje, dakle, o toj samoj prirodi života. Treća plemenita istina govori da ako otklonimo taj uzrok, to neznanje, da smo onda samim tim i otklonili njegovu posljedicu, a njegova posljedica je jad i patnja. I četvrta plemenita istina govori o putu kojim je to moguće učiniti. Kao što vidite, teško da bi tu nešto mogli dodati ili da bi tome nešto mogli oduzeti. Jel? Te četiri plemenite istine su doista jedan cjelovit način koji zapravo u potpunosti s jedne strane opisuje tu našu ljudsku situaciju kakva jest, a s druge strane nam daje izlaz iz nje. Kaže nam kako tu ljudsku situaciju možemo promijeniti na bolje. Rekao sam da je četvrta plemenita istina, istina o putu. O putu kako, dakle, promijeniti kvalitetu života, kako zapravo otkloniti uzroke patnje, kako se osloboditi jada. Ona se naziva plemenitim osmerostrukim putem. Međutim, nećemo se sada naravno baviti sa svih tih osam točaka od kojih se taj put sastoji. On se najčešće predstavlja kroz tri kategorije. Prva je moralnost, druga je meditacija i treća je mudrost. Ići, dakle, tim putem oslobođenja, slijediti taj put, znači zapravo vježbati sebe u ova tri područja, ako to mogu tako nazvati, području moralnosti, području meditacije i području mudrosti. Pa vidimo samo ukratko na šta se ova tri područja odnose. Područje moralnosti ili moralnost općenito u budizmu zapravo označava način života kojim ne povrijeđujemo niti sebe, niti druge. To bi negdje bila definicija moralnosti. Živjeti tako da svojim življenjem, djelovanjem ne povrijeđujemo niti sebe, niti druge. Kako mi obično djelujemo umom, govorom i tijelom. Jel? To su tri načina djelovanja. To djelovanje bi trebalo, dakle, učiniti takvim da djelujući uspostavljamo sklad unutar sebe samih i sklad u odnosima sa drugim ljudima. A ako ne djelujemo tako, onda zapravo proizvodimo nesklad, proizvodimo sukobe, proizvodimo sve te teške i bolne situacije kojima mi svakodnevno svjedočimo. Međutim, kada govorimo o moralnosti, zapravo vrlo je važno znati, prepoznati koja djela su zapravo korisna, koja su nekorisna. Drugim riječima, koja djela nas vode neskladu, sukobima, jadu, a koja djela nas vode skladu, koja djela, dakle, unaprijeđuju kvalitetu našeg života, a koja je umanjuju, da se tako izrazi. Naravno, to nije uvijek lako znati. Nije lako znati uvijek gdje način na koji mi djelujemo spada i kamo nas to djelovanje vodi. To nije lako znati zato što su naši umovi vrlo često u jednom raspršenom stanju. I mi zapravo djelujemo u skladu s našim navikama koje smo opet ponavljanjem stvorili. I nismo zapravo često svjesni prirode
vlastitoga djelovanja, kada djelujemo, mi često postajemo svjesni te prirode u susretu sa posljedicama. Ali tada je već taj krug zatvoren na neki način. I ne samo da je zatvoren, nego mi zapravo često uopće ne povezujemo te posljedice sa vlastitim djelovanjem i sa prirodom vlastitog djelovanja. Pa onda za sve one poteškoće i prepreke na koje u životu nailazimo, skloni smo optuživati druge i vidjeti uzrok negdje izvan nas, a ne u nama samima, u načinu na koji mi zapravo djelujemo i živimo. I u tom smislu je ova naredna kategorija koju sam spomenuo silno važna, to je meditacija. Meditacija nam zapravo pomaže da se vratimo sebi. Drugim riječima, da postanemo svjesni vlastitoga bića i da postanemo svjesni vlastitoga djelovanja, pa onda i prirode tog djelovanja. A onda isto tako da možemo jasno uvidjeti koje djelovanje vodi čemu. Dakle, da li naše djelovanje nas sve više i više zapetljava u nekakve životne tokove koji generiraju veliku količinu jada i patnje, ili nas to djelovanje zapravo na neki način oslobađa te zapetljanosti i izvodeći nas negdje na površinu i čineći naš život lakšim, jednostavnijim, mirnijim i tako dalje. Uloga meditacije je silno važna u budizmu. Dakle, prvenstveno iz tog razloga što vrlo je teško voditi čak i moralno ispravan način života bez takve jedne svjesnosti o sebi, o vlastitim postupcima, djelovanju. A naročito nije moguće uvidjeti tu vezu između uzroka i posljedice ako ne prakticiramo meditaciju, ako nismo dovoljno osvijestili svoje mentalne aktivnosti, da tako kažem, i uopće ono što se u našem umu zbiva, ali što se u životu našem zbiva. Meditacija nam u stvari pruža puno, puno dublji uvid u naše vlastito biće, ali nam pruža puno, puno dublji uvid u neke zakonitosti koje je moguće ustanoviti i uvidjeti u življenju općenito, jel? Našem življenju, našem životu, načinu na koji mi živimo. Uvidjeti te zakonitosti, s druge strane, je u stvari neophodno ukoliko želimo promijeniti tokove svoga života, ili tok svoga života, da tako kažem. Koliko želimo preuzeti konce svoga života u svoje ruke, možda bolje rečeno. Jel? Jer dok god nismo svjesni, dok god nemamo tu jednu dublju svjesnost o sebi i svom djelovanju i svom životu, zapravo mi ne upravljamo svojim životom. Naši životi se odvijaju, eto, po nekim nama nepoznatim zakonitostima i idu u nekom smjeru za koji mi nismo posve sigurni da li je za nas dobar ili nije dobar. Tek, naravno, u susretu sa određenim okolnostima životnima s kojima nas takav smjer dovodi u susret, mi počinjemo razmišljati i pitati se i tako dalje. Ali dok se krećemo, nije nam baš jasno zapravo kakav je to smjer i da li je to dobar smjer za nas. I zato je meditacija doista ključno i neophodno sredstvo putem kojeg zapravo mi osvjetljavamo sebe i put pred sobom. Meditacija je u stvari proces. Proces u kojem mi zapravo napuštamo to nekako stanje jada i nesklada. Proces u kojem uspostavljamo nekakav unutarnji sklad. Proces u kojem, ili kroz koji, bolje rečeno, naš život postaje jednostavniji, ali i jasniji, svjetliji na neki način, lakši i sa puno više razumijevanja nego bi to inače bilo kada ne bi prakticirali meditaciju, kada ne bi ušli u taj proces. Meditacija je u stvari nekakav proces unutarnje preobrazbe.
preobrazbe iz jednog nemirnog, turbulentnog, nesvjesnog stanja u jedno mirno, jasno, svjesno stanje u kojem mi zapravo na neki način počinjemo preuzimati kontrolu nad vlastitim životom i prestajemo biti žrtve kako vanjskih, tako i unutarnjih okolnosti. Jer to je ono što mi obično jesmo u životu. Nas, zapravo, neću reći u potpunosti, ali gotovo da je tako, određuju te unutarnje i vanjske okolnosti. Ono što se u nama zbiva nas određuje, pa onda određuje naravno i određuje to kako se osjećamo, kako sebe doživljavamo, ali onda određuje i naše djelovanje, koje opet ima svoje posljedice i tako dalje. Vanjske okolnosti nas isto tako određuju, ako tu uopće možemo uspostaviti nekakvu granicu između tih vanjskih i unutarnjih okolnosti, jel? Ali vanjske okolnosti u smislu da kad se nađemo u nekoj situaciji koja je za nas jako nepovoljna, koja nam se ne sviđa, koju ne želimo, koju bi htjeli izbjeći, onda si ne možemo pomoći, a da se ne osjećamo jadno, bespomoćno, tužno ili bijesno ili ljuto ili kako god već. Dakle, te vanjske okolnosti imaju tu silnu moć nad nama da nas iznutra oboje i da potaknu u nama emocije koje onda s nama vladaju. I to je proces, dakle, u kojem prepoznajemo to. Prepoznajemo, zapravo postajemo svjesni kako te unutarnje i vanjske okolnosti zapravo nama vladaju, upravljaju. Proces u kojem mi prestajemo biti žrtve tih unutarnjih i vanjskih okolnosti i na neki način postajemo slobodni od tih okolnosti. Ta sloboda od tih unutarnjih i vanjskih okolnosti je zapravo najviša sreća koju u životu uopće možemo ostvariti. Zato što naš uobičajen način poimanja sreće je upravo povezan sa tim unutarnjim i vanjskim okolnostima, a koje su, nažalost, tako, nažalost, možda je krivo reći, nažalost, koje su promjenljive, jel? Dakle, malo čas sam objasnio kako izniču negativne emocije u nama, ali isto tako izniču pozitivne emocije. Kada se susrećemo s nečim što nam je ugodno, što nam se sviđa, što nam je lijepo, što smo priželjkivali da se dogodi i kad se takve stvari događaju, onda smo naravno obuzeti tom nekakvom unutarnjom srećom, radošću. Međutim, u ovom životu se sve mijenja. Neko može reći, pa dobro, ako se možemo tako fino i lijepo osjećati, onda je to put ka sreći. Onda je put ka sreći upravo traženje takvih uvjeta, takvih okolnosti i neprestano nalaženje ili izlaganje takvim okolnostima će nas učiniti sretnima i to je onda nekakav izlazak iz te naše, inače te teške, jel, ljudske situacije. Ali činjenica je da se zapravo sve u životu mijenja iz jednog trenutka u drugi i ta ugodna stanja, te situacije koje nam se sviđaju ili što god to bilo se vremenom mijenjaju i zamjenjuju ih ona druga stanja. I u tom smislu, to nije doista nekakav put ka nekoj trajnijoj sreći, stabilnosti, unutarnjem zadovoljstvu ili miru. A svi mi zapravo imamo duboko u sebi tu potrebu da budemo sretni, da budemo zadovoljni, da budemo mirni, da budemo sigurni. Dakle, to je neka duboka težnja koja u nama postoji i koja čini da mi, čime se god bavili, na koji god način živjeli, svi mi zapravo tragamo za srećom, za onim što će nas i u materijalnom, i u emocionalnom, i intelektualnom, i svakom drugom smislu zadovoljiti, učiniti sretnima, sigurnima i tako dalje. Međutim, najčešće smo okrenuti na vani. Najčešće tragamo za srećom izvan sebe i to je zapravo glavni i ključni problem. Svijetu koji je promjenljiv, takvu sreću ne možemo ju trajno naći. Ne možemo ju učiniti trajno. I kada je gubimo, onda smo silno nesretni.
gubimo vjeru u sebe, gubimo vjeru u život, no međutim ako se opet podignemo natrag i povratimo tu nekakvu želju za životom i dalje krenemo u to traganje, onda ćemo opet prije ili kasnije naići na nekako takvo ili slično razočarenje. I zato je zapravo silno važno prepoznati taj potencijal koji mi u sebi imamo, a to je ta mogućnost zapravo da ne budemo žrtve unutarnjih i vanjskih okolnosti. Ta mogućnost da izgradimo nekakvu stabilnost i sigurnost i mir, zadovoljstvo unutarnje pa i sreću, neovisno o onome što se zbiva oko nas i u nama. I to je onda, možemo slobodno reći, prava sreća, ili to je nekako mjerilo za pravu sreću. Kada ona ne počiva na vanjskim i promjenljivim okolnostima ili unutarnjim i promjenljivim okolnostima, nego počiva na jednom zapravo drugačijem i neuporedivo dubljem razumijevanju sebe i života. Ako je to razumijevanje površno, litko da tako kažem, onda zapravo hvatamo se za sve one bljeskove, da tako kažem, koji se oko nas događaju, a koji nam obećavaju neku sreću, uzbuđenje, radost, ali sve je to jako privremeno i netrajno i prolazi i ostavlja nas negdje umorne i često razočarane, jer naše očekivanja nisu ispunjena i opet se trebamo pokrenuti na novo u nekom novom pokušaju, jel, koji je također jako neizvjestan i tako dalje. Dakle, meditacija se temelji na tom nekom uvidu da stvarno taj nekakav unutarnji mir, to neko duboko unutarnje zadovoljstvo ili sreća, ako hoćete, nije nešto što možemo naći izvan sebe i nije nešto što možemo naći površno se odnoseći prema životu i prema stvarima općenito. Dakle, ono što se od nas traži, to je jedan puno dublji odnos, jedan puno neuporedivo dublji odnos. Odnos sa samima sobom, odnos sa drugima, odnos sa životom oko nas. Ta dubina zapravo nam omogućuje da vidimo ono što se inače na površini ne da razaznati. A to onda naravno iz temelja negdje mijenja naš odnos, našu kvalitetu tog odnosa prema sebi, prema drugima, prema svijetu uopće. Kada govorimo o toj dubini u sagledavanju, dakle, meditacija je nešto što nam pomaže da dosegnemo tu dubinu, ali ono što na toj dubini otkrivamo je u stvari ono što se naziva mudrošću ili, drugim riječima, viđenje stvari onakvima kakve one jesu. Mudrost je, dakle, ono što nam omogućuje buđenje iz tog nekakvog sna o životu, koji je uvijek posljedica te neke površnosti u odnosu sa istim tim životom. Mudrost je zapravo to buđenje iz tog sna i posljedica je, u stvari, duboke zagledanosti u život, u životne procese, u nas same. I mudrost, dakle, ima tu moć, te unutarnje preobrazbe, koja je zapravo potpuno spontana preobrazba. To nije nekako, ne radi se tu o tome da mi pretvaramo sebe u nešto što inače nismo, nego se zapravo radi o tome da kako naša spoznaja sebe i života postaje dublja, tako zapravo čitavo naše biće se usklađuje sa tom novom spoznajom. Pa onda i naše emocije prate tu novu spoznaju i dolaze u sklad sa tom novom spoznajom. Jel vam se to čini jasnim? Kada svijet vidimo na uobičajen način, onda ga često prate negativne emocije. Zato što je to način na koji mi vidimo svijet. Kako mi svijet vidimo? Vidimo ga odvojenim od sebe ili sebe vidimo odvojenima od tog svijeta. Dakle,
kad god postoji ta ideja o toj nekoj našoj odvojenosti, o tom nekakvom zasebnom postojanju, onda postoji i sukob u odnosu na ono drugo. Dakle, sukob u odnosu na sve ono što nismo mi. Dok god ono traje, traje negdje i taj sukob. Kad god smo u sukobu, naravno da onda u nama izniču negativne emocije, emocije straha, zavisti, ljubomore, ljutnje i ostale. Međutim, kada svijet vidimo drugačijim očima, kada ga doživljavamo kao cjelinu, kada ga doživljavamo na cjeloviti način, kada smo mi zapravo dio te cjeline i kada nema tog osjećaja odvojenosti, nego baš suprotno, kad postoji ta potpuna povezanost, bliskost, neizreciva bliskost sa životom, sa svim što nas okružuje, onda zapravo takav jedan odnos, takvo jedno viđenje u nama budi pozitivne emocije. Tu nema mjesta više strahu, ljutnji, ne znam, i svim ostalim negativnim emocijama, nego u nama izniče radost, izniče suosjećanje, izniče ljubav naprosto. Tako da je ta preobrazba o kojoj ovdje govorimo, taj nekakav unutarnji preobražaj, posljedica drugačijeg i dubljeg sagledavanja sebe i života, a nije nekakva nametnuta, iskonstruirana, umjetna promjena, kad mi sebe pokušavamo umjetno izgraditi u nešto što inače nismo. Ne, naprosto radi se o procesu koji nam u stvari omogućuje tako dublje viđenje sebe i svijeta, a onda naravno i drugačiji doživljaj sebe i svijeta. I to je taj unutarnji preobražaj. Evo, ja sam vam sada ovdje u vrlo kratkim crtama opisao neke temeljne postavke Budinog učenja. Naravno, nismo niti zagrebali po onome što doista to učenje predstavlja i ono što ono jest. Ovo je tek jedan onako vrlo kratak, površan osvrt na to nešto što predstavlja osnovu Budinog učenja. Dakle, u svojoj biti Buda je naučavao zapravo o našim ljudskim jadima i o tome kako ih dokinuti, kako ih se osloboditi. I samo te dvije stvari. To zapravo, mogli bismo reći, predstavlja definiciju cjelokupnog njegovog učenja. Zašto u nama izniču jadi, teškoće, patnje i sve ostalo? Da li su one nužne? I ako nisu, a Buda je tvrdio da nisu, kako ih se onda osloboditi? Kako živjeti životom koji je slobodan od svega onoga što smo prije opisivali kao jad i patnje? U tom smislu, budizam nije nekakva klasična religija, pogotovo ne teističkog tipa. Jel? Budu nije toliko zanimala nekakva konačna istina. Bude se bavio stvarnim ljudskim problemima, našom ljudskom situacijom i kako ju u stvari razriješiti, kako ju promijeniti. Inače, živio je 80 godina. U 80. godini je umro. U 35. godini je doživio svoje prosvjetljenje. Dakle, od 35. do 80. je neumorno podučavao, či od jednog mjesta do drugog po cijeloj Indiji. I u svoje vrijeme, a ja bih rekao i danas, njegovo učenje je bilo doista revolucionarno. Revolucionarno zato što je u potpunosti odbacio kastinski sustav koji u Indiji dan danas postoji, tvrdeći da se ljudi ne razlikuju po svom porijeklu, nego da se ljudi razlikuju po svojim djelima. I u tom smislu zapravo otvorio jedan bezgraničan prostor slobode za sve one koji su bili zarobljeni takvim jednim sustavom i koje je takav sustav silno eksploatirao. Dakle, ulazak u njegovu zajednicu je značilo izlazak iz takvog jednog sustava.
To je jedna stvar. Druga stvar koja je također silno važna je da je položaj žena to vrijeme također nije bio zavidan. Međutim, kada su žene također mogle ući u tu zajednicu, zarediti se, on ih je na neki način, to je s tim zaređenjem i ulaskom u takvu zajednicu, stekla se mogućnost da se žene izdignu do razine duhovnih učitelja, postajući dakle duhovni učitelji, učiteljice bolje rečeno. Ja? Što je također bilo nezamislivo u to dobu, zato što je to bila uloga isključivo muškaraca, brahmana, koji su činili tu jednu kastu svećeničku. Ja? Inače, i bilo je nezamislivo da žene postanu duhovni učitelji ili duhovne učiteljice. Dakle, i u tom smislu je budizam bio silno revolucionaran i napredan. Naravno, bilo je kasnijim razvojem budizma došlo je tu do nekakvih ustupaka u susretu sa nekakvom društvenom stvarnošću u kojoj se budizam nadalje razvijao, što je učinilo da ženska prava bude nešto manje od onih muških, ali svejedno, to se i danas pokušava opet ispraviti i vratiti u nekakav potpuno ravnopravan položaj. No, međutim, svejedno ugled koji su žene u budizmu uživale i uloge koje su mogle imati su bile takve da za to vrijeme ili prije tog vremena je to zapravo bilo nezamislivo. Evo možda par riječi o toj činjenici da budizam ne egzistira kao nekako jedinstveno učenje. Već vrlo rano nakon Bude njegovo učenje se razgranalo na čitav niz različitih linija ili škola. Već u tom najranijem razdoblju kaže se da je postojalo 18 škola, različitih škola budizma. Kasnije je došlo do tog daljnjeg nekakvog grananja. Ja sam nešto na početku spomenuo ovaj južni budizam, sjeverni budizam. Od tih 18 škola ostala je samo jedna danas koja se zove Theravada i koja zapravo čini ono što zovemo južnim budizmom. Mahajana, to jest ove sjeverne škole, su škole Mahajane i postoje tri neke velike filozofske škole, da tako kažem, u okviru Mahajane, a to su Madhyamika ili škola srednjeg puta, Yogačara ili škola praktičara joge, dakle meditacije, i Tathagata Garba ili škola, ili bolje rečeno učenje o budinskoj prirodi. Dakle, to su tri nekakve velike filozofske struje sa velikim brojem škola koje su nastajale u raznim tradicijama budističkima, kao što su kineska tradicija, pa onda tibetska tradicija i tako dalje. Ono što je, čini mi se, jako važno znati, zato što uvijek postoji ta nekakva sklonost da tragamo za nekim autentičnim oblikom budizma. Onda vjerujemo da sigurno mora postojati jedan autentičan oblik budizma, a da su ovo drugo sve nekakve iskrivljenja, zastranjenja i sl. Međutim, treba znati da sve te linije i sve te tradicije prenose zapravo autentično učenje na neki sebi svojstven, drugačiji način. I zato se kaže da sva ta učenja imaju isti okus, bez obzira što su ona različita, ponekad u svojim oblicima u kojima se iskazuju ili prikazuju, ali sva nose u sebi taj isti okus. Koji je to okus? To je okus slobode. To je okus slobode. Prestajanja, bivanja žrtvom vanjskih i unutarnjih okolnosti. Zašto postoji toliko različitih oblika budizma? Pa naprosto zato što su mi kao ljudi različiti. U tom smislu, svako od nas treba nekakav pristup koji će njemu odgovarati više možda nego neki drugi ili drugačiji pristupi. I sam Buda nije podučavao uvijek na isti način. On je različite ljude podučavao na različite načine. U zavisnosti od njihovih sposobnosti, od njihove spremnosti da učenje razumiju i primijene.
I u tom smislu to grananje budizma na razne škole, tradicije i tako dalje, u samom budizmu nikad nije bilo shvaćeno kao problem. Nikad nije postojao nekakav sukob između svih tih škola u smislu onoga tko ima monopol na istinu, ja? koje od tih škola prava, a koje su krive. Ja? Nikad zapravo to nije predstavljalo nekakav problem. Naprosto, pristupi su različiti i ta različitost u budizmu zapravo predstavlja jako veliko bogatstvo. I mislim da su svi zapravo svjesni tog velikog bogatstva koje je baš sadržano u tim naizgled različitim putevima, različitim pristupima, ali svi ti pristupi vode isto. Vode slobodi, vode slobodi od patnje, slobodi od jata. I svi oni koji prakticiraju budizam danas sa velikom zahvalnošću se zapravo prisjećaju Bude Shakyamunija, kako se povijesni Buda naziva. Ta zahvalnost dolazi zapravo iz tog vlastitog iskustva, iz te nekakve dobrobiti koju zapravo ostvarujemo ili stječemo prakticirajući Budino učenje danas. Teško je ne osvrnuti se unatrag na sve one učitelje koji su to učenje prenosili generacijama 2500 godina unatrag. Teško se ne osvrnuti kada uživate plodove tog učenja u vlastitom životu danas, ako ga prakticirate i slijedite. Evo, od tuda dolazi obilježavanje pa i Budinog rođenja i svih ovih drugih događaja iz njegova života, ali i mnogi drugi važni datumi u budističkom kalendaru su također zapravo prilika da se osvrnemo unatrag sa zahvalnošću za učenje koje smo dobili. A naša zadaća kao praktičara, kao oni koje, evo, vi se možda samo zanimate za budizam, ali ima osi koji prakticirate budizam ovdje, naša zadaća je zapravo učiniti to učenje živim. Učiniti ga živim u vlastitom životu. Jer ono samo po sebi ne može proizvesti taj unutarnji preobražaj o kojem smo ovdje govorili. A taj unutarnji preobražaj se događa onda kada se mi pokrenemo, onda kada mi počnemo primjenjivati to učenje u svojem životu. Onda mu na neki način udahnjujemo život. Zapravo ne udahnjujemo život tom nečem. Udahnujemo život sebi. Jer živjeti zapravo Budino učenje u stvari znači živjeti potpuno, živjeti punim životom, živjeti potpuno svjesni sebe, drugih, okoline i pritom živjeti u skladu sa sobom, drugima i okolinom. Ja bih ovdje zaustavio se. Ako imate kakve pitanja, bit će mi drago. Znam kad izađete tamo da će se pojaviti puno pitanja. Zato izrecite i sad, ako imate. Gdje je počet sa meditacijom? Nikad nismo ništa. Gdje je počet? Mislim, na koji način? Na koji način započeti, da. Pa početak meditacije je zapravo početak promatranja vlastitog uma. U onom času kad počnemo promatrati vlastiti um, to je trenutak kada smo započeli praksu meditacije. Međutim, naravno, treba znati kako promatrati svoj um. Treba znati kako prakticirati meditaciju. Treba zapravo naučiti kako to raditi da bi onda to mogli nastaviti raditi na pravi način. I zapravo najbolje je proći taj nekakav tradicionalan način uvođenja u praksu meditacije. Proći tečaj meditacije i naučiti kako dovesti tijelo u red, kako dovesti dah u red, kako dovesti um u red, kako uopće proizvesti taj nekakav unutarnji sklad o kojem smo ovdje pričali. Meditacija jest proces u kojem mi zapravo otkrivamo, evo sad opet ponavljam nešto što sam možda već prije rekao, u kojem se mi susrećemo sa neskladom. Zato je ona na početku teška.
kad sjednete u meditaciju, onda je sve teško na početku i tijelo vas boli, položaj vam je kriv i disanje je plitko i ubrzano i um hoće otići na sve strane odjednom. Dakle, to je taj nekakav nesklad s kojim se mi suočavamo. Ali onda, znajući zapravo, znajući kako iz tog, kako taj nesklad preobraziti u sklad, mi ulazimo u taj proces meditacije i onda nam zapravo počne polaziti za rukom, mijenjati to. Evo, konkretno govoreći, najbolji način je proći nekakav tečaj. To je puno bolje od knjiga. Postoje naravno knjige koje opisuju postupak, metode meditacije, način korištenja tih metoda. Međutim, knjiga je knjiga. Knjiga je mrtva stvar. Knjiga se nikad ne odnosi, ne možemo s knjigom uspostaviti taj živi odnos, jel? A naše situacije i naše trenutne potrebe mogu odskakati od onih koje su u knjizi predviđene. I zato uvijek je dobro proći tu nekakvu živu poduku o tome kako početi meditirati. Izvolite. Kako znamo da meditacija ide u dobrom smjeru? Kako znamo da meditacija ide u dobrom smjeru? Pa znamo po nekim pokazateljima, vidljivim, da tako kažem pokazateljima. Jedan od njih je opuštenost, kada nam je tijelo opušteno, kada nam je um opušten. Ako prakticirajući meditaciju dolazimo u to jedno opušteno stanje, onda je to svakako dobar pokazatelj. To ukazuje na dobar smjer. Ako je pritom naš um vrlo budan, jasan i postaje sve mirniji i mirniji, onda je to također dobar znak. Zapravo, meditacijska praksa nas iz te nekakve raspršenosti i napetosti vodi jednom stanju sabranosti i opuštenosti i te nekakve unutarnje jasnoće koja se razvija. A to je preduvjet zapravo za dublje razumijevanje sebe i života uopće. To su neki pokazatelji, ali naravno, meditacija je zapravo zahtjevna disciplina i potrebno ju je provoditi, da tako kažem, u nekim uvjetima koji su podržavajući. Jedan od vrlo važnih podržavajućih uvjeta je naravno učitelj s kojim prakticiramo meditaciju, koji nam može pomoći i koji nam može reći da li je naša praksa ispravno usmjerena ili nije, ili kada u nečemu griješimo i tako dalje i tako dalje. Da. Ok? Dobro. Hvala vam svima što ste bili tako pažljivi. Hvala vam što ste došli.